Možda i posljednja utakmica u gradskom vrtu, s obzirom da Pampas ubrzano napreduje, donijela je derbi između Osijeka i Dinama. Derbi koji se nagovještavao kao moguće spašavanje prvenstva i vraćanje neizvjesnosti u borbu za prvaka ukoliko domaćini sladaju Dinamo. Rene Pomps nije mogao računati na kartoniranog Barišića, a s početnom postavom daje do znanja da želi napasti goste svjestan njihove potrošenosti s obzirom na nastupe u Ligi prvaka. Krenuli su domaći s četvoricom ispred Ivušića, Nejašmić i Jugović kao dva zadnja vezna, Glenn Heisler, Caktaš, Debeljo i Mjeres prijetnje su u gostujućim vratima. Glavni je sudac Duje Struka, na njegovi pomoćnici Zobenica i Jakšić. Ante Čačić napravio je čak 7 promjena u odnosu na susret s Milanom, želeći osvježiti momčad. U prvih 11 je Štefulj na boku, Mišić, Baturina i Ivanušec u sredini, na krilima Bočka i Špikić te Drmić u vrhu napada. Dinamo je imao prvu priliku na utakmici nakon osvojene lopte na sredini terena. Ispred Ivušića izlazi Baturina, ali ne uspjeva svladati domaćeg vratara. Potom je, nakon ubačaja Ristovskog, dva puta pokušao Špikić. Njegovi udarci ne pronalaze put prema vratima. Osjećani pokušavaju udarcima iz daljine. Ovaj kojeg je uputio Leovac otišao je pored vrata. Sredinom prvog poluvremena Ivanušec je u 16 metara odlučio se na udarac koji je neprecizan. Na drugoj strani povukao je Glenn Heisler. Lopta je na kraju ostavljena za Nejašmića koji je blokira. Nakon ubačaja Leovca uskokuje na drugoj vratnici Caktaš. Odlazi njegov pokušaj pored vrata. Najveću priliku u prvom poluvremenu imao je Osijek u posljednjoj minuti. Nakon što je Caktaš ubacio, Beljo je pogodio vratnicu, a potom Livaković brani udarac Gržan. I manje više, bilo je to sve što smo mogli vidjeti od nogometa, s obzirom da se u poluvremenu magla pojačala i bilo je sve teže pratiti događanja na travnjaku. Ante Čačić krenuo je u drugi dio s izmjenama. Umjesto Baturine i Štefulja ušli su Ademi i Petković. Osijek je u otvaranju tog drugog dijela zaprijetio udarce Mjereza kojeg je uhvatio Livaković. Uputio je prema vratima Dinama udarac Glenn Heisler, Livaković i to zaustavio. U prilici se potom našao Beljo, no Bočka ga je spriječio u kvalitetnijem udarcu. 5 minuta prije kraja Osijek dolazi do vodstva. Duga lopta koja je izronila iz magle došla je pored Teofila do Mjereza, koji je sladao Livakovića za vodstvo domaćih 1-0. Treći je to pogodak Ramona Mjereza ove sezone. Samo 2 minute kasnije Dinamo je imao priliku doći do izjednačenja. Emreli je ubacio za Petkovića, ali Ivušić čuva svoju mrežu. U prilici je potom Emreli, otišao je njegov udarac preko vrata. Dinamo je pokušavao, ali bezuspješno, dok u samoj završnici zbog zaleđa nije priznat pogodak Osijeka, pa je završilo 1-0. Te je momčad iz Maksimira upisala prvi prvenstveni poraz ove sezone. Čestitke mojim igračima koji su odradili sjajan posao, posebno u prvom poluvremenu. U prvih 25 minuta radili smo jak pritisak na Dinamo, ali drugo poluvrijeme nismo odigrali na toj razini. Zbog magle sam malo toga vidio i teško mi je analizirati utakmicu. Ali na kraju se računaju 3 boda i sretni smo što smo ih osvojili. Ma ja sam, gledajte, ja sam i rekao kad smo ušli u Ligu prvaka da ćemo patiti. Zaista, ova 27. utakmica vidi se da gro igrača nemaju onu potrebnu svježinu, da smo dosta tromi u reakcijama i posljedica toga da nismo dovoljno učinkoviti prema naprijed. A uvijek se u utakmici može dogoditi ovakva situacija da smo jednostavno zaspali kod ove duge lopte i da do domaćin došli do, ono, kada moram reći, do zaslužene pobjede. Mi idemo dalje, moramo se okrenuti na ovom danu. Već za 4 dana je London i opet prvenstvena, odnosno još 2 prvenstvene i kup. Ovo je utakmica koja nam je došla poslije Hajduka, Milana, evo danas ova utakmica zaista nije lako. Mislim, igračima zaista nije lako, ali ponavljam, eto, prvenstvo još ima jako puno utakmica, mi smo tu gdje jesmo.
najvažnije je da izguramo ovu polusezonu i onda ćemo krenuti u novu, potpuno svježi.